Dragi učenici, dobar dan i dobrodošli u video lekciju iz hrvatskog jezika za četvrti razred. Ja sam Antonija Sikavica Joler i u okviru teme Majstore, ne gasi svijeću, obradit ćemo upravo pjesmu majstora poetske riječi Slavka Mihalića, a to je pjesma Prolazim Zrinjevcem, dotiče me more. Danas ćete analizirati i interpretirati pjesmu Slavka Mihalića na sadržajnoj i izraznoj razini, te uočavati poetska obilježja druge moderne upravo na primjeru njegove pjesme Prolazim Zrinjevcem, dotiče me more. Dalje ćete se izraziti i usporediti svoje mišljenje, doživlje, asocijacije o poetskoj temi i idejama posredovanima tekstom s drugim čitateljima, te usporediti tekstove popularne i visoke kulture kao i njihov utjecaj na vlastiti kulturni identitet. Molim vas, pripremite potreban pribor za praćenje video lekcije. Također, u svakome trenutku video projekciju možete zaustaviti kako biste napravili bilješke. Koje asocijacije u vama pobuđuje misao na ljetno, nedjeljno prijepodne u gradskom parku? Kada nigdje nikoga nema, kad je nedjelja, a snovi se poruše do temelja, pjeva Arsen Dedić, a kako se vi osjećate u tome trenutku, kamo biste željeli otići? Nedjelja je dan za ostanak od kuće s obitelji, bez ikakvoga plana. Radujete li se vi nečemu što vas ipak očekuje toga dana? Upoznajte prikazi života jedne studentice. Zabilježite informacije koje se vama bliske. Živa u termometru ne spušta se ispod 30 stupnjeva. U tramvajima je gužva i ne šire se ugodni miomirisi, a zagrebačkim ulicama nikako da zapuše vjetar. Došao je trenutak kada su sve pozitivne strane studiranja u Zagrebu pale u vodu, jer Zagreb nema more. Ljetni ispitni rok, noćna je mora svih studenata, a najviše onih bez klime u stanu ili domu. Da bi stvar bila još gora, baš u vrijeme ispitnih rokova odvija se In Music Festival. S obzirom da u stanu nemam klimu, spremila sam se i krenula u knjižnicu. Na putu prema knjižnici prolazim pored parka Zrinjevac. Odlučila sam tu izaći i na neko se vrijeme opustiti u debelom hladu ispod visokih i gustih krošnji. Tako sjedim i razmišljam što mi je ovo trebalo. I baš u tom trenutku ispred mene se našao čovjek koji mi je popravio dan. Bio mi je nepoznat, ali u desnom uhu imao je naušnicu na Morčića. Mali, zlatno-crni Morčić koji mi je htio reći da rijeka nije samo na Kvarneru. Rijeka je svugdje, gdje sam i ja, jer ju nosim u srcu. Zagrebački park Zrinjevac, koji je dobio ime po hrvatskom banu Nikoli Šubiću Zrinskom, izgrađen je 1873. godine u povodu 300. obljetnice obrane Sigeta. U sklopu Lenucijeve potkove nalazila se i legendarna kavana Splendid, smještena u vrijedne palači Medaković. Međutim, Zrinjevac je više od trga. On je simbol zagrebačke kulture življenja. Na Zrinjevcu smo najviše i najdublje u Europi, a istodobno i u središtu Zagreba pod zrinjevačkim platanama. Danas živimo u doba elektroničkih medija koji prenose obavijesti. Što pak onda čini izvorna pjesnička mašta, ljudska egzistencija? Ona na začudan način oblikuje svoje trenutne dojmove i spoznaje upućuje čitatelju. Prolazim Zrinjevcem, dotiče me more. Čujem kliktaj galeba, žamor golog mnoštva. Brod upravo pristaje u skalanu Splendid. To ja možda more u svom srcu nosim, i ono zove drugo more po uskim ulicama. Nedjelja je. Maestral ore opustjele pločnike. Pale se i gase svjetionici duha. Radost nesputane misli nalazi mjesta mrtvima i živima. Napokon se našla zagubljena stoljeća.
Ribe izgovaraju svetu tišinu. Pa kad i podivlja more, ne utapa se smisao. Nevera je očišćenje od vječne hrvatske žalosti. Dotiče me more i ja široko pružam svoje grane. Svaki korijen zatreperi nekim srebrom lista. Javlja se podne stornja. Plima se diže do krovova. Veliki smo, milijunski brod koji ne kani odustati. Mihalićeva ideja pisati suprotno tadašnjoj estradnoj, patetičnoj, metaforomanijskoj poeziji. Stoga je njegova poezija u određenom smislu aluzivna i izaziva raznovrsne reference. Aluzivnost povećava emocionalne reakcije čitatelja, jednako kao i istinitost doživljaja pjesme. Na začudan način, u pjesmi se stapaju dvije zemljopise realnosti, dva krajolika, Jadran i Zagreb, Brod i Kavana, Maestral i Pločnici. Poliperspektivnost je čest motiv s raznim varijacijama i na više razina, preobrazbe ili propuštanja da se prepozna sebe u drugome, određena semantička, sintaktička, ritmička, čak i motivska dislokacija. U svijesti lirskog subjekta stvaraju se nadrealističke slike. Prolazim Zrinjevcem, dotiče me more. Brod upravo pristaje uz Kavanu Splendid. Maestra ore opustile pločnike. Pale se i gase svjetionici duha. Napokon se našla zagubljena stoljeća. Nedjelja je i radost nesputane misli obuzima i pjesnika i čitatelja. Blagoslovljena nedjelja, dan kada ništa ne preostaje za učiniti, ali sve se tek treba učiniti prema slavnome Rimljaninu Horaciju. Mihalićeve su pjesme opredmećeni subjekt pjesnika, bez obzira koja je osobna zamjenica urođena, nerazdvojiva u njihovu gramatičkom aspektu, ja ili mi kao u ovoj pjesmi. Pjesma se stoga razvija u nizu slika, neke više nadrealne ljepote i punine života. Ribe izgovaraju svetu tišinu. Nevera je očišćenje od vječne hrvatske žalosti. Dotiče me more i ja široko pružam svoje grane. Plima se diže do krovova. U harmoniji slikovnosti javljaju se i domoljubni motivi, u kojima se pretapaju motivi sjeverne i južne Hrvatske, stvarajući jedinstven prostor. Nevera je očišćenje od vječne hrvatske žalosti. Veliki smo, milijunski brod koji ne kani odustati. Nije toliko sam brod, koliko vješto upravljanje brodom, ono što putovanje čini uspješnim, kaže američki autor George William Curtis, a što potvrđuje i Mihalićevu ustrajnost u namjeri opstanka unatoč svemu i ono što ovu pjesmu na njezinu kraju čini pjesmom silne radosti. Zanemarivanjem vremenskoga, prostornog i uzročno-posljedičnog rasporeda stvari, pjesni gradi alogizme, a preskocima iz jednoga u drugo područje mašte, od parka Zrinjevac do mora, služi se paradoksima kojima se dio objašnjava tek iz cjeline, čiji se pak smisao očituje upravo na kraju pjesme. Naime, poezija je danas ostala jedino autentično polje prirodnog ljudskog govora, jedini slobodni medij ljudske istine i stalna promjena perspektive u kojoj se promatraju stvari i događaji. Poezija je i umijeće oblikovanja jezika, a svaki je veliki pjesnik majstor. Tako i Mihalić ne gasi svoju svijeću, nego kao u glazbi slaže glasove i oblike riječi. Mihalić se u svojim pjesmama često služi glazbenim nazivljem, kao i u prvoj zbirci Komorna muzika ili među posljednjima Mozartova Čarobna kočija. Organizacija Mihalićeve pjesme je klaster neobična smisla. Mihalić putuje daljinama, zaustavlja se na Zrinjevcu i osluškuje more.
istodobno u prošlosti i budućnosti, daleko i blizu. Pjesnik je u stalnoj promjeni perspektive u kojoj promatra stvari i događaje. Jedinstvo misaone i emocionalne ekspresivnosti temeljni je motiv pjesnikovih misaonih vizija. Lirski subjekt Mihalićeva pjesništva našao se na egzistencijalnoj poziciji osamljena i ugrožena čovjeka, u faustovskom traganju za smislom života kao relevantnim pokrićem u pjesnikovoj težnji da prodre do srži totalnoga, iskonskoga i društvenog, svojeg i tuđeg bića, u traženju novih životnih sadržaja. Stoga je Mihalićevski dijalekt sastavljen od paradoksa, antiteza, oksimorona i čestih halogizama u izmjenama govorne situacije. Mihalićev stih ima strukturu običnog govora, u pravilnoj izmjeni sintagmi i sintaktičkih cjelina te nesvakidašnju formu besjedovnog stiha, a narativizaciju prati pretežno stihička organizacija teksta asocijativnog ritma. Mihalićeva rečenica jasna i apodiktična, a strofe slijede pjesnikovu intuiciju. Takva elastična rečenica mimikrijski se mijenja i lako prolazi kroz različite slojeve i prostore, preobrazujući sve čega se dotakne u postupku sintaktičkog nizanja sintagmatskih stihova. Istražite stvaralačku biografiju Slavka Mihalića na mrežnim stranicama navedenima na zaslonu. Zabilježite temeljne faze i značajke njegova pjesničkog stvaralaštva te ih povežite sa sadržajima koje ste upoznali čitajući Mihalićevu pjesmu Majstore, ugasi svijeću. Pjesništvo Slavka Mihalića ide u red najviših estetskih vrijednosti hrvatskog jezika. Mihalićev opus u cjelini nije zatvoren i opisu upravo te cjeline ne odgovara samo zbroj njezinih dijelova, odnosno zbirki poezije. Stoga stvaralačke faze prate tijesno stapanje Mihalićeva životnog puta i pomake u društvenoj zbilji. Mihalić je iznosio iskustva pojedinca u vremenima povijesnih nedaća i sudara politike, ideologije i osobne odgovornosti, kao u pjesmi Majstore, ugasi svijeću. Pjesnički se mijenjajući i preobražavajući, gotovo uvijek nabolje, da kako u pjesničkom smislu, Mihalić je svakom novom knjigom razgrađivao i dograđivao svoju književnu prepoznatljivost. Njegov pjesnički prvijenac, Komorna muzika, sa svega 12 pjesama, doživio je nepodijeljene pohvale, što je u hrvatskoj književnosti uistinu rijetkost. Njegova individualna poetika pripada polju pjesnikove egzistencijalističke svjetonazorske pozicije, te je ponajviše zaokupljen temama smrti, smisla života, ljepote, ljubavi i morala. Većina kritičara naglasila je kako je Mihalićeva posebnost bila u tome što je uspio udio tradicije u tolikoj mjeri integrirati u moderno shvaćanje poezije, da je u njega prošlost postala plodna podloga za još snažnije isticanje pjesničke modernosti. Slavko Mihalić pripada je naime razdoblju druge moderne u hrvatskoj književnosti, odnosno generaciji krugovaša koja se javlja 1952. godine. Na poetičkom je planu Antun Šoljan razgraničio dva puta u ondašnjem u hrvatskom pjesništvu. Konceptualistički je pravac polazio od Krančevićeva Prometejstva preko Kamova i Krleže sve do Mihalića, dok se artistička crta protezala od Matoša do Kaštelana, Vesne Parun i Slavnika. Mihalićeva varijanta egzistencijalizma poručuje nam da individua postoji, ali i nestaje, te da upravo po tome nestajanju spoznaje ono što jest. Mihalić je oblikovao kolektivne istine tako da su, prema Vlatku Pavletiću, dominantne teme Mihalićeva pjesništva strah, jeza, tjeskoba, smrt, neuspjeh i gubitak, ali i uspon. Mihalićev pjesnički izraz stalna je polemika sa zbiljom,
što ste mogli prepoznati i u njegove pjesmi Majstore, ugasi svijeću, jer umjetnik je umjetnik upravo po tome što vidi stvari na drugačiji način. Zanesen privremenim osjećajem zajedništva u industrializiranom svijetu gdje je svakodnevica svedena na prepoznatljive modernističke metonimije ritualiziranih ispijanja kave, zapravo je filozofija drugim sredstvima. U poeziji se sličnost nadograđuje na blizinu. Svaka metonimija pomalo je metaforična, a svaka metafora ima metonimijski prizvuk. Mihaliću je stalo da opjesmovljene stavove i ideje nametne čitateljstvu. Stoga, kada Mihalić zamišlja svojega ljudskog sugovornika, u pjesmama se često očituje briga da se komunikacija s čitateljem uspostavi, razradi, izgladi, uz nastojanje da se komunikacijski kanal održi prohodnim, jer veliki smo milijunski brod koji ne kani odustati. Na koncu preoblikujte podatke koje ste istražili s pomoću umne mape ili drugoga grafičkog organizatora prema vlastitome izboru. U svojemu grafičkom pregledu Mihalićeva pjesničkog stvaralaštva izdvojite samo ključne podatke na pregledan i zoran način. Procijenite kvalitetu svojega sudjelovanja u obradi Mihalićeve pjesme. Označite kvačicom svoj angažman u svakoj od navedenih aktivnosti. Te odaberite jedan od ponuđenih zadataka za samostalan rad. I na kraju još jedan prijedlog. Posjetite u svibnju i lipnju manifestaciju More knjiga u Zagrebačkom parku Zrinjevac, koja je osmišljena kao spoj umjetnosti i zabave s ciljem promicanja knjiga i poticanja čitanja. Posjetiteljima se nude naslovi na hrvatskom i engleskom jeziku, koje će moći besplatno pročitati uz ležaljke na plaži u sred Zagreba, a u ponudi su i pića nazvana po knjigama. Ljubitelji knjige i ležerne atmosfere moći će stoga uživati u bogatom programu književnih susreta, promocija i književnih radionica. Nadam se da ćete i vi moći uživati u čitanju i čilanju u sred Zrinjevca. Ako pak niste u mogućnosti boraviti u ovo vrijeme u Zagrebu, onda ne propustite Noć knjige kako biste bez zatvaranja očiju prečesto nelijepom svakodnevicom, upravo poput Slavka Mihalića, barem na jedan dan progovorili o čaroli stvaranja i radosti čitanja knjiga. Cilj projekta je kroz međunarodnu manifestaciju potaknuti kulturu čitanja i uvažavanja knjige kao civilizacijskog i kulturnog dosega, te dati poticaj razgovoru o statusu i važnosti knjige u suvremenome društvu. Povod za to pružaju nam Svjetski dan knjige i autorskih prava 23. travnja i Dan Hrvatske knjige 22. travnja. Dakle, ne zaboravite na Noć knjige, a sve obavijesti možete pratiti na poveznici sa zaslona. Također vrijedi spomenuti i da je Vlada Republike Hrvatske godinu 2021. proglasila godinom čitanja. Dakle, čitajmo da ne ostanemo bez riječi. Hvala na pozornosti i doviđenja.